ljudi vjere. Dobar vam dan, poštovani slušatelji. Dobrodošli u emisiju Ljudi vjere. Pozdravljaju vas Luciano Straga i Robert Rogina. Naš je današnji gost Josip Čulumović. On je rodom iz Perušića u Lici, a već više od 30 godina živi u Zagrebu. Sa suprugom Majom ima sina Domagoja. Radi kao učitelj od 1. do 4. razreda u osnovnoj školi Ivana Gorana Kovačića u Zagrebu. Često ističe kako samo trebamo vjerovati Bogu koji je uvijek s nama, te mu se prepustiti i onda neće biti straha. U emisiji će nam govoriti o iskustvu prvog susreta s Bogom, o radu s djecom u osnovnoj školi, duhovnoj glazbi koju stvara, te kako pomoću nje evangelizira. Gospodine Čulumoviću, recite nam nešto više o sebi, svom djetinjstvu i odrastanju u rodnoj Lici i Perušiću. Može. Evo, dakle, rođen sam 1. svibnja 1973. godine u Gospiću, a živio u Perušiću. Budući bolnica bila u Gospiću, mi u mjestu nismo imali. I bio sam sve do fakulteta, dakle, do 1991. godine, do samog Domovinskog rata, kada sam maturirao 1991. godine. I onda sam upisao fakultet u Zagrebu. Od tada živim, evo, i radim u Zagrebu. Završio sam fakultet učiteljski ovdje u Zagrebu, u Savskoj ulici. A što reći o djetinjstvu? Bilo je onako bezbrižno, lijepo. Puno doživljaja, lijepih doživljaja, uspomena i jako me vuče moj kraj što idem više u životu naprijed, sve više zapravo se i sjećam tih nekih lijepih trenutaka mog djetinjstva. Jako volim moju voljenu rodnu Liku. Tko vas je poveo na put vjere i tko vam je uzor u vjeri? Kako i kada je sve počelo? Pa ovako, moj otac je radio u školi i tamo je zaslužio mirovinu, bio je profesor tjelesnog i biologije i u vrijeme prije Domovinskog rata, u vrijeme komunizma je bio u partiji. Nisam mogao dakle biti niti javno kršten, bio sam čak potajno kršten sa nekih 2 mjeseca mog života, ali prve korake u vjeri sam zapravo dobio od mojih bake i djeda, očevih roditelja, gdje su me učili oni one osnovne molitve. Vidio sam uvijek da oni imaju taj mali molitvenik koji su molili na večer, znali su me odvesti na svetu misu, onako isto, premda to nisam smio toliko javno ispovijedati. Ali nisam prošao nikakvu naobrazbu, vjeronauk nikakav, nisam mogao ići zbog toga upravo što je otac radio u školi i nije smio, a oni kao članovi partije nisu smjeli svoju djecu poučavati u vjeri. Evo i nekako ono, sjećam se uvijek te ljubavi bake i djeda, prvi sam im bio muški unuk pa sam možda imao tu privilegiju da sam možda bio onako iznad ostalih i dobio sam puno ljubavi od njih i tu vjeru sam primio, što vidim kasnije da i čak smatram da je molitve moje bake, najviše bake, su prouzročile moje obraćenje kasnije koje će doći sa mojih 32-3 godine. Evo, recite nam nešto više o tom dijelu, kada je to poprimilo jednu novu dimenziju, jednu, možemo to tako reći, zaista, pravu, da. Jel? Da, zaista novu dimenziju, budući da od tad sam živio nesvjestan treće razine ljudske, a to je duh. Znači, mi imamo duh, dušu i tijelo, to je duh, psihu i tijelo. Do tad sam živio ono isključivo na psihofizičkoj razini, oslanjajući se na razum, na psihologiju, što je naravno dobro. Međutim, ta nadnaravna dimenzija duhovna koja nadilazi i transcendira ovu našu ljudsku smrt, kad mi prelazimo u novi oblik života, to nisam uopće tog bio svjestan, osim što sam vjerovao da Bog sigurno postoji, ali ja nemam s njim nikakvu vezu, s crkvom nisam imao veze, dakle nikome nije o ničem tom transcendentno poučavao. I onda sam 2005. da se dobro sjetim, da, kad se naš Domagoj, moj sin rodio, naš sin, imam suprugu Maju, jednu prekrasnu moju suprugu, imamo sina Domagoja koji je sa 19 godina, dakle upravo godina njegovog rođenja je bila i godina mog duhovnog rođenja. On se rodio 2.7.2005. a ja sam se obratio, to je doživio to jedno izvanredno iskustvo na jednoj duhovnoj obnovi kod fra Zvjezdana Linića, pokojnog fratra, jednog prekrasnog svetog, 3., 4. i 5. rujna 2005. Dakle, tad sam doživio jedno baš izvanredno iskustvo gdje sam čak bio na toj duhovnoj obnovi izvan vlastitog tijela. Nisam bio svjestan zapravo mog tijela, a bio sam svjestan sebe, svega oko sebe, gdje sam, tko sam, što sam, sve sam znao, a nisam imao tijelo. To je bilo presnažno iskustvo koje iziskuje sad možda i dužu ispovijest, odnosno svjedočenje, ali u kratkim crtama zapravo čuo sam jedan glas koji je bio tako moćan, autoritativan, a istovremeno i nježan. Time sam upoznao Boga koji nije samo neki strogi sudac, nego milosadan otac koji je govorio: ne boj se, ja sam s tobom, stvorio sam te.
u životu ćeš padati, ja ću te podizati, uvijek sam s tobom, ljubim te. Te su mi riječi navirale kroz moju dušu, kroz moje biće, tako da sam obilježen time, evo, i nekako pristupam vjeri na taj način. I smatram da svakog Bog tako ljubi kao što sam ja to osjetio i pokušavam živjeti da razumijem ljude i da isto tako i ja ljudima praštam, da ih razumijem, ono što je meni darovano da mogu darovati drugima. Često spominjete i Tomislava Ivančića, on je također imao vjerojatno velik utjecaj na rast u vašoj vjeri. Izuzetno, budući kad sam se tad obratio 2005. godine, to je bilo u tom rujnu, negdje za par mjeseci sam se zatekao na jednom seminaru za prosvjetne djelatnike na Zavrtnici ovdje u Zagrebu, gdje on ima upravo seminar za prosvjetare. I slušajući njega sam rekao, ovaj svećenik, pa ovaj govori istinu. Zapravo meni posvještava nešto što sam ja već prije par mjeseci doživio u mom duhu, gdje se njega može čuti, ja bih htio ići na njegove mise, gdje on vodi mise. I onda su mi rekli, imati on vjeronauk za mlade na Zavrtnici. I onda sam 2005. ili 2006. krenuo polako na te četvrtke za mlade vjeronauke. I on je tamo čuo da ja sviram gitaru, a ja do tad nisam znao, nije praktički, možda sam znao dvije pjesme, Krist na žalu, Ima jedna duga cesta, ja nisam drugo znao jer nisam rastao kroz crkvu. I on je meni rekao, hoćeš nam svirati ono, u trenucima kad je nekak pauzica, ja stanem s predavanjem, ti sviraš. Ja kažem, profesore, rado, ali ja ne znam ni jednu pjesmu. On je rekao, samo ti tu sjedni, polako slušaj što se pjeva, ti ćeš to brzo uhvatiti. Tako je bilo. I evo, bio sam uz njega 10 godina, dakle, rastao uz do nogu takvog jednog duhovnog velikana, ja bi se usudio reći, i od njega primao puno u duhu zapravo, i on mi je puno osvijestio i filozofsku dimenziju čovjeka i teološku, i čak me potakao na stvaranje moje glazbe. Evo, ja sam se počeo baviti duhovnom glazbom. Imate li omiljenog sveca ili blaženika kojim se posebno utječete? Evo, rođeni ste na Svetog Josipa Radnika, zovete se Josip. Ovo, je li to možda Sveti Josip? Jest, upravo, pogodio se. Sveti Josip mi je omiljeni zato što je imenom moj zaštitnik nebeski, ali je zanimljivo to, dok nisam bio u onoj razini vjere, dakle samo na psihofizičkoj razini, moje ime mi je bilo baš mrsko. U lici se nas zovu Joso. Josip, to je bilo mi tako obično i bezvezno ime. Ja sam čak razmišljao, pa da mi ga i promijeniti, da sam bar neki Antonio, ili da sam nešto, neko lijepo, neko onako milozvučno ime. Kasnije sam se kajao gorko jer sam shvatio tko je Sveti Josip, zapravo moj zaštitnik, koji je to gigant, to je zaštitnik cijele katoličke crkve, zaštitnik domovine Hrvatske i svete obitelji. I onda sam zapravo, njemu se utječem često i učinio sam i posvetu njemu, tako da mi je Sveti Josip veliki, veliki orijentir u životu i želim biti u braku muž kakav je bio Sveti Josip Mariji Isusu, dakle veliki mi je on zapravo i zagovornik i zaštitnik. Kao što ste već i spomenuli, živite sa ženom i sinom. Jeste i na sina uspjeli prenijeti vjeru i usaditi im kršćanske vrijednosti. Što mislite? Ja mislim da jesam, mada je to dečko od 19 godina, sad upisao je fakultet pravni, završio srednju školu, ali on sad nije toliko u crkvi, ne ide na svete, mislim redovito i ne želim ga siliti jer mene nitko nije u vjeru silio, ali vidim kako razmišlja, vidim da upija ono što sam ja njemu od djetinjstva gledao moj život, kako ja živim i što radim i što čitam i što slušam i pjevam, i mislim da to duboko utječe na njega i da će u jednom trenutku i on doživjeti jedno iskustvo, mora isto to susreta sa živim Bogom. Vjerujem i tak da ne sumnjam da će ga Bog voditi u životu. A molim svakodnevno i supruga i ja, naravno uvijek je prisutna molitva, bez čega ne ide. S djecom radite i u osnovnoj školi Ivana Gorana Kovačića u Zagrebu kao učitelj od 1. do 4. razreda. Upravo tako, da. Kako je to? Kako je to iskustvo? To je posebno iskustvo i zvanje koje sam izabrao nije ono obično zanimanje, sad ćemo radit ću nešto, nego to je, zvanje ide iz srca, zanimanje ide iz... Ako nas netko gurne u neki poziv, to je upravo profesor Vrančić nam znao distinkciju raditi između poziva i zvanja. Zvanje je ono što radiš, što ti je darovano konkretno u tvom životu, Bog ti je to darovao da to radiš i cijeli život budeš radostan to što radiš. A neki ljudi, nažalost, pogriješe u izboru zvanja i onda rade nešto što je neko gurno. Budu liječnici, a nije im darovano, recimo, onda ne budu kvalitetni liječnici. Dok recimo liječnik koji je baš ima to zvanje u srcu, on vas već pogledavši može dijagnosticirati. Tako i mi učitelji. Poziv je specifičan upravo zato što djeca osjećaju nas jako. Ono kako mi kad uđemo u učionicu, oni po našem skeniraju naš izgled tijela, govor tijela, već kakav sam. I tu baš ono nastojim raditi tako da maknem svoje frustracije koje me mogu pratiti do ulaska u moju učionicu, to ostavim izvan i onda pokušavam, zapravo rad sa djecom meni terapija od ovog upravo ostalog što me napada kroz svijet i kroz tijelo i kroz sve ostalo. Tako da uživam u radu s djecom, to je evo, pre dobro. Kantautor ste duhovne glazbe, recite nam nešto više o tom dijelu, može se reći da vi i evangelizirate glazbom.
Pa to mi je cilj i želim to u životu, da ono što sam ja primio kroz moj susret sa živim Bogom i kroz talent glazbe, želim to prenijeti na druge ljude i kroz glazbu zapravo svjedočiti Božju ljubav i tu Božju moć koja može preobražavati ljudska srca i čak liječiti, iscjeljivati kroz glazbu, a to i primjećujem svirajući na mnogim događajima tipa seminari, duhovne obnove, klanjanja pred presvetim i tako. Kad pjevam neke autorske pjesme koje su izišle iz mog srca, kroz moje iskustvo, vidim da ljudi plaču. Znači da zaista ta glazba dotiče ljudska srca i mijenja ih. I profesor Ivančić me je znao pitati dok je bio živ, ono do 2017. Josipe, zašto uvijek tuđe pjesme sviraš? Zašto ne radiš svoje pjesme? Ja sam rekao, profesore, pa ja bi to jako silno želio, ali ja nisam išao u školu za to, ne znam kako se to radi, ne znam kako. On je rekao, ti samo otvori srce, ja ću moliti za tebe. I duboko sam uvjeren da ovo plod mog duhovnog kantautorstva je njegov zagovor s neba i vjerujem da me, kao što ja njega prinosim svaki dan na svetoj emisiji, njega kao osobu, jer mi je on utjecao uvelike na moj duhovni život i razvoj. Koliko to sad već traje, taj kantautorski rad, pjevanje, glazba kojom se bavite, koliko je možda već i albuma za vama, imate li koji album, koliko pjesama? Evo, upravo je prvi album i to tako i ja nestrpljivo ga iščekujem, imam već uvjete za njega, već 15 studijskih pjesama. Od 2016. sam prvu pjesmu, u biti sam dva teksta uglazbio od jedne prijateljice, moje drage Maje Vasilj, i onda sam treću pjesmu koju sam snimio u studiju, je bila moja prva autorska pjesma koju ću vam izrecitirati, možda će nekom pomoći kad ovo kažem. Baš pjesma se zove Upoznaj sebe. Kaže ovako: dođi na izvore svjetla i predaj mi svoje tame, ljubavlju čeznem za tobom da ti ispunim dane. Moja blizina ti treba da upoznaš sebe, iskreno da mi se predaš, jer sa mnom ćeš imati sve. To u biti bio Boži govor meni, ali svakom preko mene drugim ljudima. Kaže u refrenu: upoznaj sebe da bi mogao do mene, jer trebam te da me vodiš posuda kuda pošaljem te. I upoznaj mene, misleći na Boga, da ti mogu dati ljubav kojom ćemo zajedno ti i ja ljubiti sve. I to mi je došlo u trenu kad sam bio onoj guži u prometu, kad sam išao na posao i bio sam ljut da ću zakasniti na posao. I onda mi je došao taj tekst i onda sam rekao, šta je ovo, koje su ovo riječi, pa ovo bi bilo lijepo i uglazbiti. I isti čas kad sam to pomislio mi je došla melodija, brzo sam otpjevao na mobitel, snimio melodiju i došao u školu za gitaru, snimio s gitarom pjesmu i onda je u studiju kasnije snimljena i danas se može naći na YouTube ta pjesma. I bit će, možda čak sam razmišljao da će se tako moj prvi album i zato Upoznaj sebe. Ja sam imao u planu da napravimo sad jedan manji glazbeni predah s jednom vašom pjesmom. Nije ova pjesma koju ste vi spomenuli, nego je nekako meni uz temu ove emisije, iako su sve većinom prikladne, ali posebno bila prikladna pjesma Žetva. O, divna. Pa ako možemo nju čuti i ako nam možete samo reći nešto kratko o toj pjesmi. Može. Dakle, pjesma Žetva je, nju je napisao jedan čovjek iz Subotice i jedan svećenik koji je tamo službovao, je koji vodi festival Hosana Fest već 20 godina, je meni rekao da mu je ta pjesma jako draga i bili ja nju na novo, u novom aranžmanu otpjevao. Ja sam rekao da pače, pošalji mi samo melodiju i tekst i tako smo upravo učinili. Snimili smo novi aranžman te pjesme, Novo ruho, i snimili smo čak i spot za tu pjesmu, tako da ima taj spot i na YouTube-u. I jako je poticajna pjesma upravo za nova duhovna zvanja. Zato se zove Žetva, jel? Žetva je velika radnika, malo. Vidjet ćete kad čujete pjesmu, da. Koliko ljudi svijetom luta, kolike ljude muči bol ljuta, a treba doći do kraja puta, kao stado bez pastira i to srcu ne da mira. Koliko ljudi pogrešno uče, koliko ljudi uzalud se muče, poslušaj, možda tebe Božja riječ vuče, baci mreže, duše lovi, Božjem pozivu se odazovi. Žetva je velika, a radnika je malo, o dobri čovječe, zar nije ti do duša stalo? Nek tvoja lađa prema obali plovi, o ničeg ne boj se, Božjem pozivu se odazovi. Žetva je velika, a radnika je malo, tvoje srce bo zapljuskuje balo, a sada kreni u pobjede nove, znaj da ne varaš se, tvoje ime bo zove. Koliko ljudi drugim stazama hodi,
neke ljude netko pogrešan vodi, a oni traže spasi život u slobodi, a nisu čuli riječi Isus traži i liječi. Ajde slušaj, možda tebe Bog zove, baci mreže da duše se love, ma hajde pođi za njim i spuni snove. Tvoje ime Bog će reći, a ti živjet ćeš u sreći. Žetva je velika, a radnika je malo. O dobri čovječe, zar nije ti do duša stalo? E tvoja lađa prema obali plovi. O niče, ne boj se, Božem pozivu se odazovi. Žetva je velika, a radnika je malo. Tvoje srce Bog zapljuskuje palo. A sada kreni u pobjede nove. Znaj da ne varaš se, tvoje ime Bog zove. Žetva je velika, a radnika. Mislite li da se u Hrvatskoj gubi vjernički identitet danas, a i općenito da su se ljudi udaljili jedni od drugih, da nemaju dovoljno empatije? To definitivno stoji, o empatiji jedni prema drugima i sve više osjećamo tu na neki račun tamu. Međutim, Hrvati su svjetlo Europe, pa i svijeta, zato što je ni slučajno da je Gospa se ukazio Međugorju na tako reći hrvatskom tlu. Mi smo jedan jako zanimljiv narod koji je stoljećima bio potlačen, uvijek nas je netko tlačio, ali nikad nismo bili nestali. I hrvatski narod u svojoj dubini je sigurno Božji, međutim ima i drugih primjera, ali vjerujem da će po nama Gospodin djelovati na tu Europu koju smo ušli u tu zajednicu, da jednostavno donese jednu novu živu vjeru. I pogledajmo samo nicanje novih zajednica mladih. I mladi ulaze u vjeru. A definitivno i pada broj vjernika nekako nominalno ako se to računa. Malo ih ide na svetu misu, ali Isus nije rekao da ćemo mi biti cijeli svijet. On je rekao stado malo, rekao je malo je soli dovoljno da ukus da hrani. Dakle, nek mi koji vjerujemo budemo autentični i to će sve već na druge širiti, što je jako bitno. Upravo to je često pitanje koje se nameće, koliko je tu pravih praktičnih vjernika, a koliko su oni koji su samo deklarativni. Tako je, puno je tu deklaracije, mnogi se izjašnjavaju katolicima, na papiru jesu, ali oni nisu svjesni koju snagu i silu kroz vjeru istinsku imaju. Jer Bog je stvoritelj svega, svedržitelj svega. Ako mi dopustimo da taj Bog utječe na naš život, pa taj život će biti ispunjen blagoslovima. Ja moje djeci od prvog razda govorim onu riječ iz knjige Izlaska, stavljam pred tebe, Bog kaže, dobro i zlo, život i smrt, blagoslov i prokletstvo, ali ti čovječe biraj život. Sve u našim rukama, mi imamo slobodu za dobro i za zlo. Evo, to je negdje poruka. Moram naglasiti našim slušateljima kako vas obilježava širok osmijeh. Kroz cijelo vrijeme ne skidate osmijeh s lica koji je zapravo i zarazan. To prenosite i na druge ljude oko sebe. Hvala. Što biste poručili vjernicima u Hrvatskoj danas? Već ste nešto o tome malo prije i rekli. Kako zadržati životni i vjernički optimizam kojim vi svakako odišete? Pa najsigurniji i najispravniji put su sakramenti u našoj crkvi. To znači, kaže katekizam Katoličke crkve, da su sakramenti vidljivi znakovi nevidljive Božje ljubavi ili prisutnosti. Isus nam je to dao i to je besplatno. To ne moraš platiti, otići na svetu misu, otići na svetu ispovijed. Primite Euharistiju, to znači živoga Boga. Evo, ako bismo, daj Bože da ovaj razgovor potakne ljude da odu na ispovijed, ako nisu dugo bili, da se pokaju iskreno za svoje propuste i slabosti i grijehe i da onda zatraže tog živog Boga koji se svaki dan nanovo na oltaru prolazimo njegovu i križni put, Golgotu, ali i njegovu uskrsnuće. I kad taj Bog, Isus Krist, živi Bog, uđe u naše srce, onda će mijenjati naše srce. Evo, to je poruka. Povjerujmo Evanđelju i vjerujmo i ne bojmo se. Bog je uvijek s nama. O svom životu u vjeri govorio nam je Josip Čulumović, suprug i otac, učitelj u osnovnoj školi Ivana Gorana Kovačića u Zagrebu, te kantautor duhovne glazbe. Emisiju Ljudi vjere ostvarili su ton majstor Luciano Straga i urednik emisije Robert Rogina. Želimo vam ugodan ostatak dana uz program Hrvatskog radija. Do slušanja. Ljudi vjere.